nalazimo se u svadbenom salonu Bošnjak u Širokom Brijegu. Naš današnji sugovornik Ivan Vidić iz Čapljine. Jedno novo ime na glazbenoj sceni, novo za one koji nisu iz ovog ovdje okruženja, koji su iz Čapljine, sigurno su čuli za Ivana, jako ga dobro znaju, jedan od mlađih članova Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Sveti Ante iz Dretelja. Evo Ivane, tebi je 12 godina, čini mi se, ali ipak sam da ti kažeš koliko ti je godina i da nam se ukratko predstaviš. Ja sam izlazim iz Čapljine, točnije mjesto Dretelj, imam 12 godina, pohađam školu Vladimira Pavlovića u Čapljini. Koji razred? Sedmi razred. Kako je u školi? Stanje u školi ekstra. Ekstra, jel? Onda nisi nas još zaljubio, ili? Nisam. A ja pretpostavljam da imaš obožavateljica s obzirom koliko si uspješan u ovim glazbenim, odnosno kulturno-umjetničkim vodama. Pa i. Ima, evo, godio ti to, godio. Godio. Dobro, evo, ovo bi bio na neki način uvod našeg razgovora. Evo, rekli smo 12 godina, ali već dugo, koliko dugo se baviš sviranjem, pjevanjem? Od 4. godine plešem folkloru, od 7. godine sam počeo svirao lijecu, sa 10. godina sam svirao gusle. Kako si naučio svirati lijerik? Jesi imao posebnog nekog učitelja ili kako se to dogodilo? Pa ja sam uvijek želio svirati lijericu i vadio sam ruku preko ruke svirao i onda sam imao želju da sviram lijericu i onda sam pitao tata mogu negdje i svirati i on odvao bio u Željko Keše. Šta je Željko rekao? Željko me je učio svirati, on je bio učitelj lijerice i gusle. Da. Dobro, ovi ostali instrument, kada si to počeo? Harmoniku sam počeo, nju idem u glazbenu školu, počeo sam znači, od 3. razreda osnovne škole, bisernicu prije pola godine, mandolinu prije 2 godine, a uzmem harmoniku od 7. godine. Onda ti sve sviraš, i sviraš i pjevaš, što smo čuli, a evo što ćemo vidjeti kroz ovaj video prilog, dobro. I od svih tih instrumenta koji ti je najdraži za sviranje? Pa, ne mogu baš to odrediti. Svi su ti dragi. Yes. Dobro, evo imao si nastupe na raznoraznim manifestacijama, evo možeš ukratko se prisjetiti tih najzanimljivijih, najdražih svojih nastupa. Pa, prije tjedan dana bio sam u Njemačkoj, gostovanje misije Lijepo našo, gdje je bilo u Ljubuškoj, u Čavoglavama, Konav za susre lijačare zračara, u Nadinu, Smotra Cvitara, to nazvo Nina dok Nina, u Makedoniji, Nohvic, Poljezeru i tako. Znači već si dosta toga putovao, bave se ovim poslom. Jes. Što je također lijepo, kad postavljaš. Jes.
Dobro, evo imaš li, ne znam, neku želju u budućnosti gdje sebe vidiš u tim vodama? Pa, najviše hoću da budem etnolog, bavit se glazbom, plesom. Dobro, imaš puno prijatelja. Sve u ovome, što iščekuješ, što iz drugih mjesta. Dobro, evo, ne znam, ko ti je najviše pomogao, ko ti je najveći uzor u svemu ovome, jesu li to možda tvoji roditelji, neko od prijatelja? Pa najviše je moj roditelj. Najviše roditelj, ja. Evo, možeš reći kako se roditelji zovu? Perdeni. Dobro, mi ćemo i njih pozdraviti ovim putem, a ono što ću te još pitati, čuo sam kako pjevaš ove neke pjesme, baš sam impresionirao. Ko ti piše pjesme? Pa pjesme za gusne piše najviše majka, jedna žena iz sela Nada Brajković, frater iz naše župe Bože Radoš. Vidiš, ja sam mislio da samo muškarci pišu te pjesme kad mogu i ženi. Ne. Dobro. Evo, ne znam imaš li neku želju nekoga pozdraviti ovim putem, pošto će sigurno dosta ljudi gledati ovaj prilog. Pozdravljam sve ljude dobre volje koji me znaju, sve moje prijatelje, sve Slavonce, čitavu moju školu, roditelje, bake, djedove i ostalo koje sam zaboravio. Zanimljivo mi je ovo, posebno Slavonce. Zašto Slavonce imaš vjerojatno puno prijatelja tamo? Pa su mi nekako ostali najbliže. Najbolji ljudi, jel? Jes. Zar su bolji od Hercegovaca, jel? Pa mi imamo su najbolji. Dobro, evo Ivane, ja ne znam imaš ti još nešto sam da bi želio reći pored svih ovih pozdrava, lijepih želja, nešto što smo te možda propustili pitati. Pa hoću da preporučim svima koji žele da sviraju, da se uče i da očuvaju našu tradiciju, naših pravilova. Hvala još. Hvala.